U specijalnoj emisiji Kreatori istine u petak 3. veljače Marko Ljubić i Marin Vlahović će se osvrnuti na 2022. godinu, analizirajući političke osobe i politike, birajući uz pomoć gledatelja političkog redikula godine u nekoliko kategorija. Kategorija: političari iz Hrvatske i susjednih država, Crne Gore, BiH, Italije, Slovenije, Mađarske i Srbije. Kategorija: vlast u Hrvatskoj. Kategorija: desna opozicija. Kategorija: lijeva opozicija. I apsolutna kategorija za Hrvatsku. Gledatelji će moći predložiti po 3 kandidata za svaku kategoriju i svoje prijedloge poslati na mail adresu Mreža TV Zagreb ili preko Facebook stranice Marka Ljubića i Marina Vlahovića. Predlagatelji mogu biti anonimni. Svi prijedlozi koji u pristojnoj formi pristignu na istaknute adrese do 17 sati u petak 3. veljače bit će uzeti u obzir u odabiru konačnog prijedloga po 3 kandidata finalista u svakoj kategoriji, koje ćemo istaknuti u emisiji Kreatori istine u 20 sati i 5 minuta na programima Mreža TV, Dalmacija TV, Diadora TV, te u ostalim večernjim terminima na programima Dubrovačke TV, SBTV i RTV Herceg Bosne.